Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati kako napraviti jako fini, jednostavni biskvitni kolač sa makom i sa mojim tajnim sastojkom sa kokosom. Prije nego što mi krenemo na posao, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal, potpuno je besplatno i stisnite nam malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci receptima. Idemo mi sada napraviti ovaj fini kolač. Vidite, sami na ovom stolu ispred mene stvarno ima dosta tih nekakvih namirnica. Da ne bi bilo zabune, ja ću vam popis svega ovoga što koristim danas napisati dolje u opisu videa. A ako budete trebali i pisani recept sa puno više detalja, ne zaboravite i posjetiti Recipeci stranicu gdje ćete naći i puno više fotografija same izrade. Ok, idemo na posao. Ajmo. Tri jaja nam trebaju i to tri cijela jaja, znači ovaj puta ovaj biskvit nećemo razdvajati bjelanke i žumanjke kako ja to obično radim sa biskvitnim smjesama. Zato što će ovo biti onako malo teži, masniji biskvit, dodat ćemo unutra i ove neke druge sastojke pa doista nema potrebe razdvajati bjelanke i žumanjke. Znači sve u jednoj posudi u isto vrijeme. Odmah u startu, prije nego što krenemo miksati, k jajima ćemo dodati svu predviđenu količinu šećera i vanilin šećer. I sada ćemo to izmiksati mikserom dok ne postane onako pjenasta, svjetlo-žuta smjesa. Tako, sada nam je na redu dodavanje ulja. Znači, ulje ćemo dodati u ovom koraku i još ćemo jedanput kratko to sve skupa promiksati kako bi se ulje spojilo sa ostatkom smjese. Tako. Sada ću u nekoliko navrata na izmjence dodavati mlijeko, brašno i prašak za pecivo. U nekoliko navrata, jednostavno zato da se ljepše izmiksa sve skupa i da ne bi slučajno bilo grudica od brašna. I na kraju ide ono što ovaj naš kolač čini tako posebnim, a to je mak. Mak neobrađeni, kakav jeste, znači nisam ga ono pofurila sa vrućim mlijekom kao što se obično radi sa makom kada se stavlja u makovnjače i takve kolače. Zato što ću se ovdje ispeći i hoću da ima i taj intenzivniji okus kolač, a i da se mak onako ravnomjerno rasporedi po cijeloj površini tog biskvita. A zajedno sa makom dodat ćemo i kokos. I sad se opet lijepo promiksam. Ovako dobivenu biskvitnu smjesu, koja je dosta rijetka, bez brige, tako treba biti. Imamo cijeli jedan prašak za pecivo unutra, pa će se dići bez ikakvog problema. Izlijemo u lim za pečenje. Taj lim za pečenje možete obložiti ovako papirom za pečenje kao što sam ja danas. A ako nemate papira za pečenje ili ako ga jednostavno ne koristite, slobodno lim za pečenje, samo malo namastite i pobrašnite kako se naravno naš biskvit ne bi zalijepio prilikom pečenja. Biskvitnu smjesu lagano samo poravnamo po cijeloj površini, jednostavno zato da bi nam bila onako ravnomjerno debela nakon pečenja. I to je to. Naš kolač je spreman za pečenje. Pečnica neka bude spremna i zagrijena na 180 stupnjeva. Kolač se peče 25 minuta. Nakon 25 minuta ubodite čačkalicu u sredinu kolača skroz dolje do dna. Izvucite je i ako čačkalica ostane suha, znači da je biskvit pečen. Ako nije suha, vratite ga još malo u pečnicu i dopecite ga još nekakvih 10 minuta i ona će biti savršen. Idemo ga ispeći. Evo ga, naš biskvit je pečen, gotov, još je vruće. Sada ćemo ga ostaviti ovako na sobnoj temperaturi, neka malo odstoji i nekakvih 10 minuta. A toliko vremena nam je potrebno da pripremimo pekmez kojim ćemo premazati površinu, u smislu da ga malo izradimo kako bi bio što mekši i što maziviji, i moramo napraviti čokoladnu glazuru. Za čokoladnu glazuru treba nam 200 g čokolade, nešto malo maslaca, nešto malo suncokretovog ulja, sve to otopimo i jako dobro promiješamo kako bismo dobili baš onako jednu finu čokoladnu emulziju. Idemo je složiti. Glazurica nam je spremna. Nisam vam prije rekla, glazuru, znači čokoladu sa maslacem i sa uljem, možete otopiti u nekoj maloj posudici na onako laganoj vatrici uz neprestano miješanje, a možete to napraviti i u mikrovalnoj. Znači, kako god želite, bitno je samo da ona bude potpuno tekuća. Idemo završiti ovaj kolač. Prohladilo se je. Znači, ovdje imamo 5 žlica pekmeza. Koji ćete pekmez staviti na ovaj kolač, ovisi o vama, znači stavite onaj pekmez koji imate. Ja inače najčešće stavljam svoj domaći pekmez od jabuke. Svakako si potražite recept ovdje kod mene i jako je fini, znači ako nemate pekmeza, pekmez od jabuke možete napraviti u svako doba. Uglavnom, znači sa pekmezom premažemo cijelu površinu ovog našeg finog biskvita sa makom i kokosom.
I sada je vrijeme za čokoladnu glazuru, znači s obzirom da je ona tekuća, jednostavno je prelijemo preko cijele površine kolača. Glazuru ćemo još malo poravnati, naravno opet preko cijele površine kako bi nam bilo ravnomjerno glatko. I to je to! Kao što sam vam i obećala na početku, ovo je stvarno jedan jednostavni biskvitni kolač sa kokosom i sa makom. Znači kolač koji možete napraviti svaki dan, za veće društvo, vidite, malo namirnica relativno tu ima, ali kada se nareže prilično je to onako izdašno i odlično prija recimo uz šalicu popodnevne kave. U svakom slučaju mi ćemo sada ovo ostaviti da se ovako stisne, znači glazura se mora potpuno ohladiti, prvo na sobnoj temperaturi nekakvih pola sata, a nakon toga ćemo ga staviti u hladnjak da se potpuno rasladi i tek onda ga narezati i poslužiti. Ja se nadam da vam se i ovaj recept svidio, kao što vam se sviđaju i svi drugi moji recepti. Naravno, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to još niste napravili. Budite s nama neki sljedeći put. Bog društva, vidimo se!